filijala Hrvatske pokrajine družbe Isusove. Pa... i prvim novinarima, koji su nakon interesa za razmjere štete pitali imam li kakvu poruku pogođenima. Nisam tada još znao da će rane jedne naše obitelji i naše župe boljeti više od drugih, sve do danas. Poruke nade i ohrabrenja za nas, kojima je najviše stradala ova prelijepa crkva, u kojoj su obasjani zrakama ljubavi srca Isusova i njegovom milošću, utjehu, smisao i ohrabrenje pronalazili toliki vjernici i štovatelji, počele su pristizati vrlo brzo. Od crkvenih i političkih dužnosnika do običnih vjernika. Mislim da mi gospođa ministrica kulture neće zamjeriti ako spomenem da je ona od tih dužnosnika i crkvenih političkih bila prva koja je osobno nazvala i pitala kako je. Poruka svih bila je ista. Obnovit ćemo. Čak i oni koji nisu vjernici znaju što za grad Zagreb predstavlja ova nakon katedrale najveća crkva, osobito za glazbenu kulturu. Baš sam ovoga Božića vrtio snimke velikih koncerata i glazbenih događanja Bazilike zadnjih nekoliko godina. Daruje gospodine. I svjetlost vječno svjetila njoj. Počinja koja nas iznenada napusti. Zahvaljujemo ti na svemu prijateljstvu što nam je od nje poteklo. Život, naš rad, da bi cvao život, daje ključnu značajku građevinama. Ovo dvorište nadopunjava smisao bazilike. Zajedno su dio jednog živog organizma, tvore jednu živu zajednicu u srcu grada Zagreba. Nijednog dana u ovom dvorištu nisu prestala bogoslužja, javna bogoslužja. I na sam dan potresa 22. ožujka, ipak je u uvjetima onog potpunog zatvaranja prenošena online misa iz naše dvorane. Čim su mjere bile koliko toliko ublažene, počeli smo redovito slaviti svete mise s narodom i povećali im broj i redovito ispovjedati. Napravili zakladu za obnovu naše bazilike i izgradnju novog pastoralnog centra. Anamarijina sam majka i moram priznati kako ću s velikim ponosom i ljubavlju gledati na novi pastoralni centar župe Presvetog srca Isusova koji će nositi ime moje kćeri, Anamarije Carević. Vjerujem kako će njezino ime ostati u sjećanju bivšim i sadašnjim naraštajima. Kako je živjela, koliko je voljela svoju župu, baziliku, koliko je ljubavi i veselja davala u sve što je radila. Ništa joj nije bilo teško za bilo koga napraviti, a posebno za svog najboljeg prijatelja Isusa. Svirala je u orkestru, pjevala, plesala, izrađivala poklone za majčin i očev dan. U tako ranoj dobi spoznaš da ti je on uistinu jedini pravi, iskreni i kako bi Anamarija rekla, najbolji prijatelj. Posebni pozdrav upućujemo i iza... Spomenuli ste to jutro, čuli smo se, istina je, jer nekoliko godina uoči potresa zajednički smo radili na obnovi vaših velebnih orgulja i veselili se što će se orgulje vratiti u baziliku i rekla bih samo valjda Božjom providnošću to se nije dogodilo i instrument za čiju smo restauraciju uložili milijune nismo stigli vratiti, a da smo ga vratili bio bi zauvijek izgubljen ili bi ga barem bilo jako teško restaurirati. Međutim, štete i na vašoj bazilici i na spomenicima znamo da su ogromne i treba će puno godina, puno znanja, puno ulaganja da grad ponovo obnovimo. Ovih dana